Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, dopuštam si nazvat vas prijateljima zato što znam da smo svi mi danas ovdje okupljeni, zaista to, mi smo prijatelji. Došli smo iz različitih gradova, različitih sela, Bogu hvala ima nas iz raznih država, ali znam da nam je zajedničko jedno. A to je svijest da su pred nama dani od vrlo važne budućnosti, nas i naše djece. 27.12. imat ćemo šansu da nakon 20 godina i 10 godina vladavine takozvanog predsjednika građanina, pa ma šta to znači? Možemo konačno odabrati predsjednika čovjeka. Prošlo je nepunih 20 godina od kad se u teškom, dugom i krvavom porodu rodila ova zemlja. Tad smo znali tko smo, što smo i šta hoćemo. To je bilo vrijeme kad su tisuće mladih ljudi svoje tople domove zamjenjivali tvrdim vojničkim čizmama i odlazili su na front. Često puta nisu znali ni kamo idu, ali znali su zašto idu. Jedan od njih bio je i Miroslav Tuđman, među prvima. To je bilo vrijeme kad se nismo klanjali nikakvim bezimenim, samozvanim evropskim identitetima. Vrijeme kad smo znali do kuda nam sežu granice ove lijepe naše. Znali smo kojeg datuma slavimo koji blagdan. I niko nas nije morao podsjećati, a kamoli moliti da na svoje prozore izvjesimo državne zastave. I nakon svega toga, nažalost, vrijeme nam je zauvijek uzelo franju. Došli su neki drugi ljudi koji su nas pokušali uvjeriti, još nas dan danas uvjeravaju da je sve to na šta smo bili ponosni, šta nam je bilo sveto, da je to sve laž, farsa, mito, korupcija, da su to zločini, da smo svi bili dio nekakvog građanskog rata i da moramo snositi zajedničku odgovornost. I mnogi od nas su tada šutjeli, ali ne i oni. Jedina konstanta s njime tada bili su mediji, koji su ga konstantno ignorirali. I to isto čine i danas. Dragi prijatelji, mi smo generacija kojoj je sam Bog dao tu privilegiju da po drugi puta može imati Tuđmana. Ali da nas neki zlobnici koji nas sigurno sada slušaju ne bi krivo shvatili, nije on nama bitan samo zato što je Tuđman. On je bitan zato što je prvenstveno velik čovjek. Čovjek koji zna, koji hoće i koji može, koji voli ovu zemlju i koji iznad svega poštuje čovjeka. Miroslav Tuđman je čovjek koji sigurno nikada ne bi pod krinkom zaštićenog svjedoka lažno svjedočio protiv svoga naroda. Gospodo draga, 5 godina je pred nama. 5 godina je predugo vrijeme da bismo ga prepustili nekome drugome. To je vrijeme kada svi mi zajedno moramo i možemo dokazati prvenstveno sami sebi da ova zemlja može biti još ljepša, još bolja i još perspektivnija. Ja sam sigurna da sa našim Miroslavom, budućim predsjednikom Tuđmanom, takvu Hrvatsku možemo imati.